Što je srčana čakra? Srčana čakra je čakra, ili točka energije, koja se koristi u raznim budističkim, hinduističkim i yoga praksama zajedno s nekoliko drugih čakri. Obično se smatra četvrtom čakrom, s tri gore i tri ispod, te se fizički nalazi iza kralježnice oko središta prsa osobe. Ova čakra je povezana zelenom bojom ili crvenom bojom, te s emocijama osobe u vezi ljubavi i dobrotvornih akcija, kao i kože i ruku osobe. Srčana čakra je obično prikazana kao krug oko šesterokrake zvijezde sastavljene od dva jednaka trokuta, okružena z 12 malih latica. Čakre, uključujući i srčanu čakru, nalaze se u različitim duhovnim i religijskim sustavima, osobito u hinduističkim i budističkim religijama i onima na koje utječu ta uvjerenja. Yoga prakse, uključujući tantrički i kundalini oblici joge i meditacije, često se usredotočuju na čakre koje se nalaze u tijelu osobe. Ti različiti sustavi obično prepoznaju sedam osnovnih čakri, počevši s korijenskom čakrom u podnožju kralježnice osobe i krećući se prema sakralnoj, mornaričkoj, srčanoj, grlu, trećem oku i krunama čakri. Svaka od njih povezana je s različitim psihološkim i fiziološkim pojmovima, kao i različitim bojama i idejama. Srčana čakra je obično povezana s emocijama kao što su ljubav i ljubaznost, kao i dijela milosrđa i suosjećanja također se može povezati s emocijama povezanim s gubitkom ili ljubomorom, a često se odnosi i na kožu i ruke osobe. Kretanja ruku, uključujući određene položaje i načine na koje se mogu rasporediti prsti, često se koriste u otvaranju ili fokusiranju na ovu čakru tijekom meditacije. Budući da je koža osobe također povezana sa srčanom čakrom, osjećaj dodira je obično uključen u takve meditacije. Na sanskrtu se srčana čakra naziva anahata i često se prevodi kao nestabilan zvuk, što ukazuje na zvuk koji stvaraju predmeti koji se ne udaraju zajedno. To je sveti ili nebeski zvuk koji nadilazi u običajene zvukove. Često se povezuje s višim razmišljanjem, a osobito s mislima nesebičnosti koje dolaze s onu stranu temeljnog uma osobe kada je prikazana vizualno, srčana čakra je tipično zelena, iako može biti i crvenkasto, i prikazana kao šesterokraka zvijezda, poznata kao šatkona i slična Davidovoj zvijezdi, unutar kruga. Dva trokuta zvijezde svaki predstavljaju mušku i žensku energiju, dovedenu u ravnotežu i sklad u obliku zvijezde. Oko ove zvijezde i kruga nalazi se 12 malih latica, od kojih je svaka ponekad označena različitim sanskrtskim simbolom. Oni predstavljaju 12 različitih koncepata kojima upravlja ova čakra, kao što su čežnja i nada.